Medijska pismenost postaje sve važnija u savremenom društvu. Prema istraživanjima, službenik za odnose sa javnošću i upravljanje projektima u Agenciji za audiovizuelne medijske usluge, Damir Nikočević je kazao da je starijoj populaciji prilagođavanje na nove medijske forme često izazovno. Dakle, naše istraživanje iz marta 2024. godine su pokazala da 92% građana smatra da je medijska pismenost veoma važna, 62% građana smatra da je ona ipak u Crnoj Gori na veoma lošem nivou. Ono što istraživanje pokazalo po prvi put jeste da smo mi izmjerili indeks medijske pismenosti koji na skali od 0 do 25 iznosi negdje na sredini smo, 12,2. Također, to istraživanje je pokazalo da starija populacija se sve teže hvata u koštac sa digitalizacijom i medija i komunikacionih procesa. Srebrni surferi je termin koji predstavlja stariju populaciju koja koristi mobilne telefone, aplikacije i društvene mreže i suočava se sa značajnim teškoćama u primjeni medijske pismenosti. Nikočević je istakao da prvi dio kampanje ima za cilj da olakša starijoj populaciji korišćenje digitalnih alata. Taj vodič koji je prvi dio naše kampanje sadrži alate, resursi i savjete kako da starija populacija koristi društvene mreže, kako da razlikuje tradicionalno novih medija, kako da prepozna pouzdane i kredibilne izvore i kako da se uhvati u koštac sa manipulativnim oglašivačkim tehnikama kojim ponekad prodaju neke proizvode po veoma atraktivnoj cijeni uz nekakve ljekovita svojstva, naročito je tu u pitanju su ljekovi koji populaciju najviše stariju i zanimaju. Pokrenuta je SOS linija koja pruža starijoj populaciji priliku da se povežu sa stručnjacima koji im mogu pomoći da savladaju digitalne vještine. Nikočević je naglasio da će stariji korisnici imati mogućnost da dobiju jasne i razumljive informacije i uputstva. Ono što je također dio kampanje jeste SOS linija koja je namijenjena odrasloj populaciji, staroj populaciji, čiji je broj telefona 080-888-8000. Svakog radnog dana građani mogu da pozove na taj broj telefona i naša agentica će im se ljubazno javiti i tu mogu da postave sva pitanja koje imaju u vezi medije, u smislu ukoliko naiđu na neki sadržaj koji im nije prilično jasan, ukoliko imaju neke informacije koje im nisu jasne kako da se snađu u digitalnom prostoru. Za promociju medijske pismenosti napravljen je edukativni video koji je osmišljen da na zanimljiv i pristupačan način pruži ključne informacije o važnosti prepoznavanja pouzdanih izvora i kritičkog razumijevanja medijskih sadržaja, istakao je Nikočević. Posljednji dio te kampanje jesu tri video tutoriala, odnosno da to malo prilagodimo našim gledalcima, smjernice, tri video smjernice koje prate avanture, to je animirane su smjernice, kao neka vrsta crtanog filma za odrasle, koji prati avanture ljuba i drage, tipičnog crnogorskog bračnog para, kojim suštinski u tri nastavka pomaže da i odgovara im na sva ova pitanja koje sam pomenuo. Kako pronaći pouzdane i kredibilne izvore, kako zaštititi privatnost na društvenim mrežama, kako odgovorno koristiti društvene mreže i kako izbjeći lažne vijesti, kako izbjeći dezinformacije i ostalo. Za starije ljude koji možda nisu odrasli uz pametne telefone i internet, vodič za srebrne surfere poput karte koja ih vodi kroz svijet novih tehnologija. S njim mogu prepoznati pravi put, zaštititi se od lažnih informacija i što je najljepše povezati se s prijateljima, porodicom i svijetom na način koji je bezbjedan i pun povjerenja.